istog, iz onog dakle vremena kad smo mi deverali svoje deverove, kazat ću vam pjesmu, upotrijebio sam naslov, onu frazu u ratu kad imamo sirenu, pa onda prestane sirena, to znači da je prestanak opće opasnosti. Ovdje je to upotrijebljeno u smislu neđadove eksplozivnosti dok sjedimo u kafani, ovako onako, neugoda ova, neugoda ona. I sad ja pričam jedan svoj doživljaj s njime. Nisam upamtio ništa od svega što se zbivalo danas 13. juna 93. 1100 i ne znam kojeg dana pod opsadom. Samo mi pred očima dok se uvodim u san blista osmijeh čiste djetinje radosti na licu Nedžada Ibrišimovića u trenu kad mu umjesto pozdrava na bosanskom jeziku rekoh eselamu alejkum. 300.000 sarajevskih logoraša zna da ova pjesma ovdje prirodno završava, ali šta sa cijelim svijetom u koga je davno struhlo srce? Zato o majstoru Nedžadu dodajem još ovo. Njegova je duša zajedno sa tijelom 4 decenije gorjela na lomači vlastite nesnošljive darovitosti. Po sebe i po druge bijaše opasan takav spoj čovjeka i njegovoga dara. Gdje god bi dođi, svirala opća opasnost. I već se vidjelo kako u dim, prah i maglu nestaje majstor i svako njegovo nadahnuće. Prijatelji kriomice posmrtne govore spremali. Tad učini samo jedan korak, ni udesno, ni ulijevo, ni naprijed, ni natrag, nego u dubinu učini korak kojim se skloni pod krov revne i smjerne molitve. Sada nam otamo na naše pozdrave dječijim osmjesima uzvraćamo.